Novi Travnik je peta općina Srednjobosanske županije u kojoj je osnovan novi općinski odbor HSS-a BiH kao priprema za skori županijski izborni sabor te stranke. Što se tiče Središnje Bosne, mi smo već završili izborne sabore za općine Busovača, za općinu Fojnica, za općinu Travnik, za općinu Novi Travnik i za općinu Kiseljak. Dakle, u ti pet općina, s tim da naglašavam da je i općina Uskoplje, odnosno Gornji Vakuf Uskoplje, općinska organizacija HSS-NK i ja pristupila Hrvatskoj seljačkoj stranci. Također, smatramo da ćemo ovaj proces završiti u narednih 10 dana i da ćemo imati izborni sabor, županijski izborni sabor. Na izbornoj skupštini u Novom Travniku bilo je govora i o pitanjima važnim za opstanak Hrvata u Središnjoj Bosni. U tom je kontekstu predstavljena inicijativa za osnivanjem Vijeća naroda na lokalnim, odnosno općinskim razinama. Vijeća naroda na lokalnim razinama trebala bi biti ugrađena u izborni zakon Bosne i Hercegovine, smatraju u HSS-u. HSS je uvijek imao dobre ideje i vi možda znate da je HSS bio onaj koji je inicirao onu deklaraciju koja je potpisana u Kreševu, znate, Kreševska deklaracija, da je inicirana od strane HSS-a. I ovaj put mi ćemo u programu ponuditi Hrvatskom narodnom saboru, dakle svim hrvatskim političkim strankama, da pokušaju usvojiti ovu našu ideju, a to je da žurno pristupimo izmjeni izbornog zakona na način da se u svim općinskim vijećima formiraju klubovi naroda. Dakle, formiraju klubovi naroda tako da inzistirat ćemo, odnosno tražit ćemo izmjene izbornog zakona na način da se zagarantira broj vijećnika i zastupljenost naroda po popisu iz 1991. A u tom smislu ćemo se boriti za rotaciju načelnika. Tako da u svim općinama gdje je minimalno 1/3 stanovništva iz reda jednog naroda ima pravo na rotaciju načelnika svake 4 godine. Na taj način mislimo da će Hrvati, ali i ostali narodi, biti ravnopravni na svakom pedlju Bosne i Hercegovine. Što to recimo konkretno na Novom Travniku? Na Novom Travniku to konkretno znači da ćemo mi više ne moramo strepiti od toga tko će biti načelnik, da li će biti Hrvat, da li će biti Bošnjak, nego ćemo se boriti uistinu za kvalitetne kadrove, za kvalitetne načelnike, birat ćemo kvalitet, a ne više prebrojavanje nacionalnih zrnaca. Školovanje mladih također je jedno od pitanja kojemu će HSS posvetiti posebnu pažnju. Odlučili su naime predložiti da se umjesto financiranja sveučilišta milijuni maraka preusmjere na stipendiranje studenata deficitarnih zanimanja. U HSS-u smatraju da bi tako pomoć obrazovanju mladih bila konkretnija i učinkovitija.